prodjuva i gore. Njima će sada nježno milovati lice Božića mlada. Marija i Josip sretni će biti, a ja sunce toplo ću ih zagrnuti. Djevojčica sam siromašna, malena i sama. Nemam ni brata, a na poslu su mi mama i tata. Mogu li poći sada, recite mi zvijezdice, i ti, brate mjesece, mogu li do Betlehema grada? Tamo u jednoj staroj štali rodio se Isus mali, idem da mu porodac znam, više neću biti sam. Tako ste jade, djevojčice male, siromašne ste i prljave, bez sjaja na glavu. Mi ćemo otići i svjetlost odjeti, a ti ćeš u mraku ostati da Isusa neće stići. Ja ću sada zaspati i zrake moje neće sjati. Ne idite, djevojčice male, Isus tako ne čeka što. Samo da ti vidim lice, Isuse maleni moj, pod krovom siromašne štale, primi me u zagrljaj svoj. Ja zlata i srebra nema, nosim dlanove prazne, i u srcu želju vruću da dođeš u moju kuću. Ko sad ti? Bili poklon, možda se on sjetio moga.
suvišan. Ja vrlo rado darim je svog med koju puno vodu. Moj autišu je pokala još na koja služi u selu. Ja vam od srca dajem ovu pet koju sam sama napala. Djeca draga, mnogo vam hvala. A sad je vreme za počne. Kostante vi s vama noće mrzla i tamna. Svake godine je sve gore i gore. Ljudi se samo sjećaju hrane, poklona, slavlja, a mene se nitko ne sjeća. Dopusti da ovaj Božić uđe u tvoj život, da shvatiš kako sam prije više od 2000 godina zbog tebe došao na ovaj svijet i zbog tebe umro na križu. Jedino što želim je da u to vjeruješ tijelom i srcem. Nešto ću ti reći. Svoje veliko slavno. Šalje mnoge pozivnice, a među njima je jedna posebna za tebe. Hoćeš li sudjelovati i odazvati se? Vani će ostati svi koji se ne odazovu mom pozivu. Pripremi se, jer u dan kad se najmanje nadaš, slavit ću svoje veliko slavno.
nas čekate željno. Hvala vam i urumorni smo jako. Sjedni, Mario, kraj ove peći, Isusa nježno u krilo stavi, radosnom pjesmom tu među nama i ti njegovo rođenje slavi. Thank you.
misle da skrijemo do neka doći. Od vas to dobro, nema tu mjesta doma. Josipe, neću moći još dugo. E, maće mi nešto, sigurno ima dobrih ljudi. Tako to mi još osjeće dok će oni koji ih ne da krijeti. I to sve je čuo jedan pastir koji se grija u vrtu. Nema kuće, već samo štaut sa volom i magaretom. No ima puno slame i neće nam biti hladno. Hvala ti, dobri čovječ. Ovo detest se jako požurilo da nas sve pozna. Marija, hvala. Uđoše on tako u štaucu, ne prođe dugo kad se začu dječni plać. Djece ste se rodile iako je sve bilo protiv njih. Zima i ljub. Al Bog nije dopustio da njegov sin mesin gdje mu obite rodili se u ženu i da čovku sviš. A onda se nešto čudesno dogodilo. Anđeo je došla s sina i svima objavio radost u vijest. Slava Bogu nam i sinu, a mi je svima vama, ljudima dobre vode i nam i zinu tu. Pa sinu dragi, snove sad puste i rodio se spas svijeta. Onaj koji će otkupiti sve vaše grijehe. Poklonite se najveće među kraljevima, najmanje među najmanjima. Pa stijeste se poklonu male nobitu. Zdara vaše im ono najvrednije što ste imali, svoju ljubav. A onda jaka svitlo se pojavila. Zvijezda je vodila trojicu mudraca koje ni zli kralj nije mogao pokolebati. Poklonujući se malenom kralju, dara vaše zlato, smirnu i kamen. I svi znamo što je dalje bilo. Prelijepa priča, bako. Hvala, nisi Marija. Hvala, da nisi Marija. Ovdje je tebe, Mare. A moja luc u mene, Mađarija, nabava nekakve narodno grijanje. Nara se more grijati, ali ne more Boga uzajmo. Stvorek mi izbaču, pa sad nema ti badra puno. Svi ti, Mare, sad će biti noć banja, pa će mi skupa Boga moli. Zato sam i došla. Marija. O, dobro vam došla badnja večer i sutrašnje sveto porođenje Isu. Isto bom bom da zajedno. Hvala nisi Marija, no dobro vam došla badnja večer. Isto bom bom da zajedno. Hvala nisi Marija, no dobro vam došla badnja večer. Isto bom bom da zajedno. E, ajmo se nije sad bok po bok. Urmoca istina i dva svetoga. Oče naš koji jesna nebesna svesine, tvoje doći kraljestvo, tvoje ljudi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Krug naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, tako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne odvedi nas na opas, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marija, bila si puna da spodi s tobom, dok to vena ti im je žena, da do tvojom tvojom utrobe tvoje. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešni, za sve pokojne, pokoj mi smo darili gospodine. Svjetlo sveća, neka im svjetlo. Počivamo mi u Božijem. Amen. U moca i sina i dva svjetlo dana. Evo Boga smo izbavili, ali Boris nije se ga evo reći. Da, ti da nekako da gdje mogu gdje nas kao. Thank you.